Dobro jutro. Danas radimo jedan fini desert koji možemo poslužiti i kao doručak. Međimursku zlevanku. Za to nam je potrebno svježi sir, pšenična krupica, kiselo vrhnje, šećer, jaja, vanilin šećer, pekmez od šljiva, maslac i korica od limuna. Uz dijeli razbijemo jaja. Promiješamo. Dodamo vrhnje. Pšeničnu krupicu. Zatim u smjesu dodajemo malo naribane limunove korice. Obični vanilin šećer. I svježi sir. I smjesa nam je gotova. Možemo pripremiti posudu za pečenje. Masa smo malo rastopili i premazat ćemo njime posudu. Nakon toga je posipamo brašnom. Pomažemo si sa sitom, tako možemo točno posipati sve dijelove posude. Pripremljenu smjes stavljamo u posudu za pečenje. I malo je zagladimo. I stavimo je peći u prethodnu zagrijanu pećnicu na 170 stupnjeva. Nakon 45 minuta zlevanka je gotova. I dok je još vruća, premazat ćemo je pekmezom od šljiva. Zlevanku smo pažljivo izvadili na tanjur. Topla ili hladna uvijek je ukusna i uz nju vam preporučam čašu mlijeka. I to je to. Dobar tek!